Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Ja sam Antonija Jagodić i danas ćemo se družiti u video lekciji iz glazbene umjetnosti. Za praćenje ove video lekcije bit će vam potrebna bilježnica, olovka, gumica, udžbenik glazbene umjetnosti, tablet ili mobitel za otvaranje poveznica. Za početak današnje video lekcije zajedno ćemo pogledati i poslušati glazbeni ulomak. Na što vas podsjeća poslušani glazbeni ulomak i uočite koje glazbalo doprinosi tome. Poslušani glazbeni ulomak nas podsjeća na Božić i božićno razdoblje, a glazbalo koje doprinosi tome su praporci ili zvončići. Glazbeni ulomak koji smo slušali bila je Trojka Sergeja Prokofjeva. Slijedi nam novi glazbeni ulomak, a vaš zadatak će biti uočiti koliko se motiva, odnosno tema, javlja u ovom ulomku, te kakav je glazbeni slog tih dijelova. Unto us a son is
poslušanom glazbenom ulomku uočili smo 3 motiva, odnosno teme. Struktura glazbenog ulomka je bazirana na 3 glazbene ideje koje se tijekom ulomka nekoliko puta ponavljaju. Glazbeni slog u prva 2 dijela je polifon, dok je u trećem dijelu glazbeni slog homofon. Slušali smo For unto us a child is born iz oratorija Mesija skladatelja Handla. U novom glazbenom ulomku vaš zadatak će biti odrediti koji se motiv ponavlja te tko prvi iznosi taj motiv. Nakon slušanja smo došli do zaključka da je motiv koji se ponavlja tecum principium. Taj motiv prvo iznosi tenor, zatim sopran te bariton. Glazbeni ulomak koji smo slušali bio je tecum principium, 7. stavak iz Božićnog oratorija, a skladatelj je Camille Saint-Saëns. Oratorij je izveden 1858. godine, a nastao je iz crkvene liturgije Božićnog ugođaja. U novom glazbenom ulomku uočite odnos pjevanog teksta i pratnje na orguljama. Kakav slog oblikuju? Kakav je ugođaj?
Nakon slušanja smo zaključili da zbor pjeva različit tekst na istu melodiju, slog je homofon, a ugođaj je svečan jer nam navještava rođenje Isusa Krista. Slušali smo Hark the Herald Angels Sing skladatelja Felixa Mendelssohna. Pratite pjesmu od početka do kraja te odredite njene dijelove. Kakva je ona po obliku i vrsti? Došli smo do zaključka da je pjesma dvodjelna i strofna, što možemo vidjeti na slajdu. Slušali smo u to vrijeme godišta jednu od najstarijih hrvatskih božićnih tradicijskih pjesama iz pjesmarice Citara Oktokorda iz 1701. godine. Samostalno istražite koje su najpoznatije skladbe iz božićnih filmova. Dragi učenici, želim vam sretan Božić i ugodne blagdane.